Draga braćo i sestre, dragi vjernici, kako je lijepo otići na klanjanje i klanjati se gospodinu Isusu u presvetom oltarskom sakramentu, u hostiji. Čovjek se pred klanjanjem uvijek liječi. Prvo što klekne pred svojim gospodinom, a drugo što dopušta Bogu da djeluje u njemu. Danas vidimo po svim župama i biskupijama da se sve više uvodi trajno klanjanje. I to je nešto predivno. Klanjati se gospodinu neprestano 24 sata i cijelo vrijeme. Imate mnoga mjesta zapravo gdje je klanjanje kroz cijelu godinu neprestano. I samo se ljudi izmjenjuju. I to je dobro u kojoj se god župi uvede. To su jako lijepe inicijative. I ako u vašem gradu postoji trajno klanjanje, otiđite. Probajte naći svoje vrijeme. Možete izjutra, popodne, navečer ili u toku noći. Mnogi ljudi svjedoče kako upravo u tim trenucima kad su sami pred Isusom, da im Isus posebno govori, da im smiruje dušu. Ovdje u Cirihu, skoro u centru grada, ima jedna zanimljiva ulica i u njoj je mnoštvo kafića. Zapravo ulica je nemoralna, ima i svega i svačega, ali u središtu te ulice imaju jedna mala vrata i kad se ona otvore, upravo je tu kapelica trajnoga klanjanja. I to mi je tako jedna lijepa slika. To znači, iako je sve vani svijet, u središtu te ulice zapravo izbija svjetlo Kristovo. Nitko ne bi pomislio nikada da se baš u toj ulici, možda ulici koja je jedna od gorih u Cirihu, ulici koja je puna svega i svačega, zapravo upravo u njezinu središtu, kao kakvoj oluji, u središtu te oluje nalazi se zapravo Krist i trajno klanjanje. Evo zato dobro bi bilo kad bi svi zapravo uveli u svoje župe na jedno mjesto trajno klanjanje. I vidimo sve više biskupi to prihvaćaju, pa i mnogi svećenici, upravo na inicijativu laika, oni to žele. Mislim da im se to ne treba uskratiti, da možemo Krista staviti da bdije zapravo u svakoj župi, na svakom mjestu, a ljudi uvijek imaju mogućnost doći i klanjati se. Evo zato razmislimo o trajnom klanjanju i onome mjestu gdje mi živimo.